to utvrđuju kazne zatvora za svako pojedino kazneno djelo. Kazna zatvora u trajanju od 15 godina. Za kazneno djelo članka 110 kaznenog zakona na štetu Marina Bovana na temelju članka 110 kaznenog zakona kazna zatvora u trajanju od 15 godina. Za kazneno djelo članka 110 kaznenog zakona na temelju članka 110 kaznenog zakona na štetu Marina Ožića Pajića kazna zatvora u trajanju od 15 godina. Utvrđuje se da je presuda Županijskog suda u Splitu osnovnog broja K31/2020/127 kaznenog zakona osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina. Na temelju članka 54. kaznenog zakona u izrečenu kaznu zatvora okrivljeniku Filipu Zavadlavu se uračunava vrijeme uhićenja te vrijeme provedeno u istražnom zatvoru od 11. siječnja 2020. pa nadalje. Kaznenog postupka iz članka 145. stavka 2. točka 1. do 6. zakona o kaznenom postupku te isti padaju na teret proračunskih sredstava suda. Protiv ove presude može